i ruše stavke, to je smenje. Ovoga, nakon toga imamo vježbu spajanje usisa, koja je glavni dio prijama. Potre 40 rimskih vojnika, kršćana. Zbog toga je osuđen na smrt, te je pogubljen tako da mu je svezan rimski kamen oko vrata i bačen je u rijeku Enz prema povijesnim izvorima 4. svibnja 305. godine. Puno je posla, puno je aktivnosti koje vatrogasci odrađuju danas u Republici Hrvatskoj. I nije slučajno da smo postali dio sustava domovinske sigurnosti. Nije slučajno da radimo, provodimo, vježbamo. Pa vidjeli ste malo prije našu djecu od 6 godina do 12, oni stari 12 do 16. Da radimo svakodnevno. Da se prisjetimo svega onoga što možemo napraviti. Međutim, ima jedna stvar koju volim uvijek istaknuti, a to je obitelj. Mi smo jedna velika hrvatska vatrogasna obitelj. Obitelj ljudi koji pomažu drugim. Vatrogasni zapovjednik Slavko Kucaković. Nabavi i ona oprema popravi. No, nije još gotovo, bit će gotovo. Dozvolite vam ispričati napred, ja nisam govornik, ja sam operativac koji svi moji vatrogasci, a naravno sada su tu prisutne emocije, pa ako se potkrade koja greška, oprostit ćete mi. Kao prvo, dobar dan svima i hvala uvaženim gošćama i gostima koji su veličali ovaj naš današnji dan, dan Svetog Florijana, zbog kojeg smo ovdje, evo tog priznanja. Meni je iznimna čast da se mogu u ime svih koji su danas primili nagradu obratiti ovako velikom skupu i ovako uvaženim ljudima. Ali da nije bilo mojih vatrogasaca, naših vatrogasaca, godina zajedničkog učenja, snalaženja, godina terena provedenih zajedno vani, vodstva koje nam je to sve i omogućavalo i tjeralo nas da toliko puno i radimo i gasimo požare i trudimo se biti bolji u svemu, dok danas ne bi ne došlo. Ne bismo mogli to odraditi na ovakav način da je prošlo bez posljedica, bez dodatnih žrtava, bez dodatnog oštećenja opreme i bez svega drugoga. Ali nadovezat ću se na gospodina Tucakovića, naravno da nema i naših obitelji. Ja se moram zahvaliti, a vjerujem da to radim u ime svih mojih vatrogasaca, svih naših vatrogasaca, našim ženama koje sigurno doma su strepile, trpile nas, prale nam robu i nakon toga namahnule i rekle vrati se. Hvala vam svima još jednom. Hvala Marku.